Gospodo, okupili smo se ovdje u studiju da bi prokomentirali hrvatsku reprezentaciju i činjenicu da Štimac nije uspio. Zašto Štimac nije uspio? Koji su razlozi neuspjeha? I može li hrvatska reprezentacija dohvatiti sljedeće svjetsko prvenstvo u Brazilu? One team played, the other team didn't. Igor made a good job. They didn't score. The better side lost. So I have no complaints towards Igor. Igor was better in this match, but they lost. End of. This is just another football match, and it is not the end of the world. Pa ču Igore, ljubavi moja, ja tebe obožavam, ali ne možeš ti voditi hrvatsku reprezentaciju tako. Ljubavi moja, meni Samir nije zaigrao protiv Škotske ni jednu minutu, pa kako ti misliš da ga ja prodam, razumiješ me? Pa, Hrvatska je igrala dobro u nekim situacijama, no u drugim situacijama nije igrala dobro. Međutim, Hrvatska ne smije očajavati. Mi smo i dalje u igri za Brazil i ja vjerujem kako će se momčad konsolidirati i kako ćemo ipak izboriti taj Brazil. Pa dobro, Igor je postavio momčad koju on misli da to zaslužuje. Ja bih se u prvom redu htio zahvaliti našim navijačima koji su došli u ovolikom velikom broju. Mi igramo zbog njih. Ne znam kakva je situacija u nogometnoj reprezentaciji jer više sam ovako baziran na košarku. Međutim, znam kako je teško polučiti rezultat i znam da bez prisutnosti i pomoći naših navijača ne bi to nikako bilo moguće, jeli? I think that Croatia played well, but the referee saw a penalty that I didn't see, and I think that was the difference, because Igor Stimac is a very good coach. But I think that Croatia is very talented and that they will see the Brazil. Pa čujte, meni su se svi smijali kad sam ja 98. odlučio da neću voditi Štimca. Međutim, ja sam ipak tada osjetio da meni treba njegova prezenca, njegov naboj, njegovo srce i odlučnost. Međutim, sad kad si trener, vidiš da naboj i odlučnost, da to nije sve, da moraš imati muda. Ti moraš imati muda staviti jednog Samira, jednog Halilovića, koji su strašni talenti. Međutim, Igor nije imao ta muda i to mu se vratilo. Obilo mu se o glavu. Jer kad ti Ćiro kaže da nemaš muda, onda zbilja nemaš muda. Ne razumijem pitanje.